što nisam na vrijeme stisnuo elektronski da želim repliku na Tomaševićeve izjave, odnosno neistine. Ja inače, kao svaki oporbeni zastupnik, čekam 4 mjeseca na zastupničko pitanje na aktualcu i danas kad je došao red, ja sam u svom pitanju gradonačelniku uputio pitanje zašto je uhljebio svoje Možemovce i zašto je otpustio 800 radnika, nakon toga zaposlio narednih 1000 radnika, među kojima mnogi simpatizeri stranke Možemo i članovi Možemo. Nakon toga je slijedila moja replika na odgovor Tomislavu Tomaševiću i stručna služba, odnosno predsjednik skupštine Klisović, su mi oduzeli riječ kad sam počeo nabrajati osobe koje su vezane za Možemo. To je dokaz, njih 20-ak u tom trenutku. Predsjednik Klisović mi je oduzeo riječ i zamolio me da napustim samu skupštinu do kraja skupštine. Tu su došli zaštitari, kao ste vidjeli, htjeli su me fizički udaljiti, ja nisam želio, primio sam se za govornicu. Isto tako se prije 4 godine Tomislav Tomašević primio za govornicu kad ga je Mikulić udaljio, odnosno zabranio mu je dalje prisustvo na sjednici i na kraju su napravili pauzu. Pa evo, ja bi ovom prilikom, ako mi dozvolite, završio svoje aktualno pitanje, odnosno aktualac, a ono glasi: Tomislavu Tomaševiću, recite mi, je li je za posao u gradu Zagrebu potrebna iskaznica Možemo ili biti simpatizer stranke Možemo ili bar minimalna donacija od 15 eura kako bi bio zaposlen u gradu Zagrebu, upravo zato što se Tomislav Tomašević borio protiv takvog uhljebljivanja. Tomislav Vukoja, bivši predsjednik Vijeća gradske četvrti Novi Zagreb, na listi Možemo, sada je u ustanovi upravljanje sportskim objektima. I Josip Brajdić, brat gradske zastupnice Marije Brajdić-Vuković, sad je zaposlen na Velesajmu kao tehnički direktor. Ana Jaklin, potpredsjednica mjesnog odbora na listi Možemo, sada je direktorica sektora strategije i razvoja Zagrebačkog holdinga. Tonko Bogovac, predsjednik VGČ Novi Zagreb Istok, sada je u Uredu za gospodarstvo stručni savjetnik za klimatske aktivnosti. Željka Grgić bila je u VMO na listi Možemo, sada je pročelnica za imovinu. Luka Maloča, član VGČ Posljeme na listi Možemo, šef protokola u gradu Zagrebu, osoba koja je poznata u medijima da je ostala dužna bankama preko 700.000 kuna. Matko Vlahović iz udruge Kurziv u gradu Zagrebu ide u ured gradonačelnika na mjesto višeg stručnog suradnika za medije i informiranje. Karla Horvat Crnogaj, članica udruge Domino, proglašena laskavom titulom Lezbom godine. Ona je u uredu za socijalu. Marko Radeljić u vijeću mjesnog odbora na listi Možemo, sada je u uredu za kulturu. Rija Bilić na listi Možemo, pomoćnica u uredu za sport, predsjednica upravnog vijeća razvojne agencije. Nela Popović, ured gradonačelnika s pozicije načelnika odjela za projekte u Pravosudnoj akademiji, uža specijalnost, prihvat migranata. Aleksandra Grubić Jureško, pomoćnica pročelnika za rad mjesta samouprave, gospodina Andra Paune. Mirela Travar, članica radnog tijela gradonačelnika za dodjelu financija u kulturi, aktivistica i članica udruge Kooperativna i mreža, Mladi HR i Operacija Grad, stalno zaposlena u ustanovi grada Zagreba, Novi prostori kulture. Luka Zadro, na mjesto višeg stručnog suradnika u ustanovi grada Zagreba, Novi prostori kulture, dolazi i kolektiva Jeboton, a prije toga je radio u Ksetu. Tamara Puhovski, kći Nenada Puhovskoga, sociologinja i stručnjakinja za diplomaciju, nedavno zaposlena u Zagrebačkom holdingu kao ekspert održivosti. Vjeran Šarić, član školskog odbora, dobio posao u gradu Zagrebu prije ljeta i postao službenik komunalnog redarstva. Ovaj popis je malo poduži, ja sam samo izvadio ove najbitnije i ja zaista sam svjestan da niti Tomašević, a niti Joško Klisović nisu željeli da se ovo čuje sa govornice Skupštine grada Zagreba. Evo, hvala lijepo. Mogu imena ste otprilike napraviti?
Ovdje, po moje procjeni, imam oko 19 do 20, a izbacio sam neki 10-ak koji sam mislio da nisu toliko važni i zvučni. Jer nisam imao vremena. Minutu imam koju su mi oduzeli. Da, 20 imena. Da, znači 20. 20 bilo ih je 30, ali zbog vremena, kad radim pripremu, štopam sam sebi koliko imam za minutu, 20 imena koja su zvučne i na pozicijama, a upravo je to razlog zbog čega se Tomašević borio s bivšom vlasti protiv uhljebljenja i zaposlenja preko stranačke iskaznice, a ovo ispada potpuno isto, samo to napravi nakon 2-3 godine da prođe ispod radara. Evo, hvala lijepo. Ste rekli da je 900 ljudi ovoga... Nisam rekao sam 800, odnosno točno 778. Tomašević je krivo rekao, on je rekao 900, ja sam rekao 800. No dobro, 20 ili 30 imena od 1000 ne zvuči kao nešto dramatično. Ali ovo su... Ili to samo... Ovo je vrh sante leda, ovo su ljudi na pozicijama, nisu ovo ljudi zaposleni. Jer šta ovdje poanta? Ovi ljudi kad prođe ova vlast, ako prođe i kad ne prođe na izborima, i dalje će biti zaposleni. Znači, još imamo ljudi dole na nižim radnim mjestima, poput ovog komunalca, ali ta hobotnica je puno veća. Mislim, ja zaista ne mogu podnijeti licemjerstvo kojim se služi Tomašević. Protiv ovog se borio, a na ovaj način postupa. Evo, hvala lijepo. I oprosti.